dan s Plitvičkih jezera. Sjeća me na Uskrs domovinskog sna. Drugu ranu nosim iz Borova sela, treću u Brah s vrh Velebita. Klinički bolnički centar Rijeka bolnica je koja je smještena na 3 lokaliteta u preko 60 zgrada. Velik dio prostora u kojima se nalazimo predstavlja stare zgrade koje su građene i pred 100-tinjak godina, mnoge od njih ne s namjerom da budu bolnica. Međutim, mi mnogo ulažemo u uređenje prostora, ulažemo u odjele koje uređujemo od liftova, sanitarnih čvorova, soba i prostora u kojima bi se pacijenti osjećali ugodnije. Imamo program unutar bolnice sa idejom da pomognemo osobama sa invaliditetom, a isto tako posebno osjetljive skupine kao što je i skupina branitelja predstavljaju jedan od prioriteta u liječenju. Dakle, branitelji u okviru posebnih, a i u okviru ovih naših uobičajenih programa liječenja sasvim sigurno su skupina koje posvećujemo posebnu pažnju. Imam ranu slanu s Dubrovnika stara, odjedne se crveni vela dinara. Ova pokraj srca je iz Vukovara. U programu za branitelje Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske sam oko 5 godina. Tijekom Domovinskog rata sam sudjelovala u njihovoj njezi i liječenju ranjenih hrvatskih branitelja. S ciljem unapređenja zdravstvene zaštite hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji, dajem im potrebne informacije te ih upućujem kome i gdje se trebaju javiti i nastojim rezervirati termine pregleda. U suradnji svih djelatnika, laboranata, inženjera radiologije, medicinskih sestara te liječnika različitih specijalnosti, u protekle 2 godine smo obavili oko 500 sistematskih pregleda. Sudjelujem u ostvarivanju njihovih prava za stručnu procjenu za utvrđivanje statusa hrvatskog ratnog vojnog invalida. Upoznata sam s njihovim problemima jer mi se svakodnevno obrati oko 10-ak branitelja iz Primorsko-goranske, Ličko-senjske i Istarske županije i nastojim im pomoći u svakom problemu. Dana vječno živi domovina cijela, u njoj svaki Hrvat. Ono što želim istaknuti da je klinika za kirurgiju i njeni djelatnici da su tijekom Domovinskog rata dali izrazito velik doprinos u stvaranju Hrvatske države, da smo učestvovali i u postrojbama Hrvatske vojske i u postrojbama u okviru jedinice specijalne policije. Ja sam osobno bio u 111. brigadi, također sam bio u postrojbama specijalne policije gdje smo bili na Velebitu kao podrška i ne da Bog, ukoliko se pokaže potreba i za nekakvo medicinsko djelovanje. Želim istaknuti da je niz kolega, odnosno sve kolege, da su učestvovali u okviru mobilnih kirurških ekipa na Ličkom ratištu. Također, da je niz kolega bio u okvirima jedinica specijalne policije, tijekom na Velebitu da smo bili aktivno učestvovali u akcijama, odnosno kolege akcija Maslenica, Bljesak, Oluja, također da su u sklopu mobilnih kirurških ekipa, da su mobilne kirurške ekipe u kojima su djelovali uskirurge i anesteziolozi i medicinski tehničari, da su djelovali i išli isto tako i u područje Bosne i Hercegovine kao podršku tamošnjem stanovništvu, također i u Posavini, tako da možemo reći da smo tijekom ratnih godina klinika za kirurgiju da je dala jedan značajan obol. Možemo reći da isto tako smo imali izvrsnu suradnju sa ostalim kolegama, znamo da tako vrijeme uvijek nosi razne ožiljke i na tijelu
i na duši, prema tome mislim da imamo tu i da nastojimo uvijek izaći u susret i da razumijemo probleme s kojima se branitelji susreću. Sve su one zavjet sinu hrvatskom, da će vječno čuvat domovinu cijelu. Taj centar zaista funkcionira već 20-ak i više godina i zapravo dio je nacionalnog programa za psihosocijalnu i zdravstvenu pomoć stradalnicima iz Domovinskog rata, ne samo ljudima koji su proživjeli ratne traume, nego i ljudima koji su sudjelovali u misijama, civilnim žrtvama rata i tako dalje. I mi zapravo radimo grupnu psihoterapiju u sklopu dnevnih bolnica koje su se zaista ti programi mijenjali kroz ovih 20 i više godina, pomalo dizajnirali i pratili potrebe, jer ljudi koji su proživjeli psihotraumu zaista imaju posljedice u svim aspektima funkcioniranja čovjeka, od bioloških, socijalnih i psiholoških, tako da mi nastojimo napraviti programe koji obuhvaćaju i komplementarni su u smislu psihoterapije, farmakoterapije i socioterapijskog pristupa. To je zaista već skoro 20 godina. Postoji ugovor između KBC-a Rijeka i Ministarstva branitelja Republike Hrvatske o provedbi tog nacionalnog programa psihosocijalne pomoći i zdravstvene pomoći stradalnicima iz Domovinskog rata i svi ljudi koji rade terapiju sa veteranima su educirani iz različitih psihoterapijskih tehnika, od grupne psihoterapije, kibernetike, sistemske terapije. Sad su u tijeku i neke nove edukacije iz logoterapije, iz somatske terapije, iz terapije uz pomoć životinja. To nas se pokazalo vrlo, vrlo dobro i komplementarno i zaista se može napraviti puno. Sve su one zavjet sinu hrvatskom. Prvenstveno radimo sa braniteljima koji boluju od PTSP-a, dakle grupnu terapiju, po potrebi individualnu terapiju i psihodijagnostiku. U grupnoj terapiji je moj dio posla grupa koja se zove regulacija emocija. Dakle, tu zapravo pokušavamo psihoedukativno raditi sa pacijentima da nauče prepoznat načine svojih reagiranja i kako možda odreagirati na nekakav drugačiji način kako bi njima bilo lakše i bolje se snalaziti. Od 2018. godine u terapiji imamo i terapijskog psa. Dakle, ovo je Indi, znači licencirani smo terapijski par pri Slovenskom društvu ambasadorina smeha. Ona je prvenstveno u grupi djeluje kao jedan opuštajući element, dakle ležernija atmosfera, isto tako je motivator na neki način, potiče interakciju među ljudima, sam dodir na dlaku proizvodi nekakve kemijske efekte u mozgu, pa se otpuštaju hormoni koji dovode onda do osjećaja zadovoljstva, snižava se krvni tlak i slično. Isto tako, pas može poslužiti kao zamjena za terapijski dodir, jer u terapiji nama nije dozvoljeno dodirivati pacijente, a ponekad pacijentu možda baš treba zagrlje ili nešto slično, što onda pas učini umjesto nas. Poput rana što ih nosim s papuka, oba pokraj srca. I kako smo mi rekli da smo mi ovdje i regionalni centar za psihoterapiju, grupna psihoterapija se odvija kroz programe dnevnih bolnica, pa onda mislim da bi bilo zgodno čuti i vaše iskustva kako se vama čini liječenje u ovom centru za psihoterapiju. Sergo Aleksij, moje ime. Prva postrojba mi bila 118. brigada, onda nakon toga prvi dobrovoljački bataljon kralj Tomislav, nakon toga interventni vod Aljoša Ulić u HOS-u, a onda kako smo bili interventni vod su nas slali po skoro cijeloj bojišnici Zadra. Pa onda kako smo gdje bili, tako su nas vodili pri toj
pri toj brigadi. Onda sam bio nešto u Hercegovini, od Neuma najprije 3 sata. Idemo mi na centar za psihoterapiju. Onda na južno bojište, te kasnije sam se vratio u Liku u 138. brigadu i s njom završio. I kad ste se uključili u liječenje? U liječenje sam se uključio sad kad je počelo pred mjesec i pol, tako nešto. Ja sam imao problema sa spavanjem nakon rata jedanput, dvaput, triput godišnje i to sam rješavao sa obiteljskim doktorom, neke jednostavnije tablete, a lani po zimi me čopilo da nisam spavao ništa. U biti lego bi i sad ovdje se ušuškate, ovdje zaspite i zaspao bi nakon par sekundi bi me vratilo nazad i tako sam spavao nekoliko mjeseci, u mjeseci po 2 sam bio pao 12 kila i onda sam išao, me uputila jedna neurologinja iz Medike na hitnu psihijatrijsku ambulantu i tamo su mi dali fluzepam i parazine i tad sam prvu noć, nakon nekoliko mjeseci da sam odspavao 5 sati. Drugi dan sam bil ko tić, to ću zapamtiti zauvijek. Ovaka mršava, ali sam bil spavao. I sad tu pred tih mjesec i pol, kako se rekao, počela ta dnevna bolnica, kako bi rekao, pozitivno i iskustvo, ipak smo ljudi koji smo svi manje više prošli isto ili slično. Neka je svih rana tu na mome tijelu, sve su one zavjet sinu hrvatskom. Sudjelujem dijelom i sa ljudima koji imaju PTSP problematiku, a tiče se ratnog traumatskog iskustva. I tu naravno i ja osobno pokušavam pomoći svojim komunikacijskim vještinama, svojim psihosuportivnim tehnikama, da se negdje razabire može li se bolje. Jasno, uvijek se može bolje od onog na čemu jesmo, a mislim da je itekako važno u dijelu priče i osvijestiti, dakle, i širu populaciju ljudi koliko je negdje zapravo težak život, što nakon početka 90. godina problem i dalje, iako nije aktualno prisutan, i dalje traje jer sjećanje je zamrznuto i trebamo nadvladati to sjećanje koje nudi negdje ratno traumatsko iskustvo duboko usađeno u svima nama, što neposredno, što posredno kao djeci, jer ja sam isto dijete branitelja, dragoborca iz Domovinskog rata, tako da u tom dijelu priče posredno i osobnom svojim pričom, dakle, sudjelujem u tome kako negdje pomoći. Ali mislim da je, negdje ono što je važno, dojam koji naši pacijenti, koji ostavimo našim pacijentima, to je jedno ugodno ozračje, to je jedna visoko empatizirajuća sredina i to je osjećaj pripadnosti u grupi. Obzirom da ovaj psihoterapijski niz i psihoterapijski proces koji se nudi u kontekstu naše dnevne bolnice uglavnom se bazira i na grupnom psihoterapijskom radu. Osjećaj pripadnosti, osjećaj savezništva, osjećaj da nisu sami, osjećaj da i drugi imaju slična životna iskustva je definitivno nešto što samo po sebi može biti isjeljujuće. Indi je moj pas, privatni pas. Zajedno smo prošli obuku, svake godine ponovo obnavljamo licencu, znači prolaze se provjere da se vidi da li je pas još uvijek sposoban za raditi i to je sve, znači iz mojih sredstava se financira, tako da, mislim, ja sam zaposlenik ABC-a, ali vrlo rado ju dovodim. Mi smo dobili suglasnost Ministarstva zdravstva da bi mogli ovo provoditi i pacijenti potpisuju informirani pristanak, dakle ne dovodi se pas na silu, nego se pacijente upozna sa programom i načinom rada i oni potpisuju suglasnost. Nismo imali slučaj da netko nije htio potpisati suglasnost. Svaka vara
Inače, zovem se Tomči Granić, dragovoljac Domovinskog rata od 1991. godine. Pripadnik sam bio 4-5 postrojbi od pješadije do antiterorističke postrojbe vojne policije. Prošao sam sva ratišta od Gospića na niže dole, što kaže se ono južno bojište. Nema gdje nisam bio i tako da... Prvi put sam bio kod doktora za PTSP 2002. godine, gdje sam bio podvrgnut nekim lijekovima to, ali sam se uspio maknuti od toga, od tih lijekova sa radom. PTSP sam liječio sa radom i išlo mi je do prošle godine dok nisam postao dijabetičar. I onda u razgovoru sa doktorima ovamo tamo su mi rekli kao da jedan od uzroka dijabetesa je i PTSP i tako da sam onda se tu kod doktorice Grković prijavio u tu dnevnu bolnicu. Evo danas idem i mogu samo reći jednu stvar, otkad sam tu u dnevnoj bolnici, da mi se neke stvari vraćaju nazad, koje do sada nisam, mislim koje nisam bio svjestan da imam. Koje ste utiskivali? Da, ali sad, i što kažem, neredovito spavanje i neki ružni snovi, što to do sad nisam nikad imao, ali konstantno mi se pojavljaju, ne baš svaki dan učestalo, ali bar 2-3 puta tjedno, bez obzira što radim i sve isto pijem te lijekove, ali vidim da imam nekih problema. Došao sam kod na hitnu, kao šta vam ja govorim, rekli su da imam šećer, kao žena mi je viče, imate 37 sa 4 komno stanje šećera. To sam ajde opet nekako prigrmio, najgore mi je bilo kad mi je rekla, dobio sam onu injekciju u rame, ja sam računao, to je ta jedna i ajde, idemo čak, kaže ona meni, oprosti, kaže, ali to vam je svako 4 sata. Tada sam imao najveći šok, ja sam 3 dana bio baš u šoku totalnom. Kroničnu bolest, da? I dijagnozu. Nisam se mogao pomiriti s tim, ja bavim se građevinom i kako ću ja sad ide ujutro na gradilište ići bose u 8, pa u 12, pa u 4, to mi je bilo nekako najgore i ajde, nekako sam to pregrmio i onda sad borim se sa prehranom. Sad jedem samo zelenjavu i uspio sam nešto smršavit i spustit taj šećer. Sad samo pijem neke tablete, jedan put se bodem dnevno, ali opet mi je lakše jednom nego 4 puta. Teško je. Morate promijeniti totalan način života koji ste imali prije. Ja sam prije jedi kad hoćeš, radiš i šta hoću, a sad ne smijem. Sad moram jesti 5 puta na dan pomalo i moram biti konstantan u 12, u 4, u 8, moraš uvijek misliti na to. Gledajte, ništa nisam tražio, ništa nisam dobio i ne želim tražiti jer sam razočaran ovaj sistem i ovu državu. To mi je od završetka rata, tako da mene uopće nije briga za njih, ja gledam sad samo sebe. Da sam bio neki drugi, mogao sam biti davno u mirovini ili svašta nešto, nisam, išao sam normalno, išao sam kao dečko od 19 godina u rat, nisam ni znao ni šta, ni di, ni kako, nisam ni razmišljao ni o mirovini, ni o stanu, ni o ničem, nego išao sam sa srcem braniti svoju domovinu, na kraju su mi maltene sva vrata zatvorena gdje god dođem i šta se, onda sam se opredijelio sam se na svoju obitelj, ženu i dijete i ja i meni je to svetinja i to je to.